U Dubrovniku počinje snimanje finalne sezone Igre prijestolja, a grad je kao i svake zime posljednjih sedam godina pod opsadom holivudskih zvijezda. Sve kao i obično prati naš Matko Saltarić. Matko, tko je sve došao u grod? Tomo, sjećam se 2011. kad su prvi put ekipa Igre prijestolja došli u Dubrovnik snimati. Da ste mogli kalisi majku zmajeva vidjeti kako kupuje male magnetiće Dubrovnika u nekoj od dubrovačkih suvenirnici ili opake lanistere kako mirno u nekom dubrovačkom kafiću ispijaju piće. No, u međuvremenu serija je postala fenomen, najgledanija ikada i onda su svi te stvari promijenile. Zvijezde baš više ne vidite među običnim narodom, a tvorci same serije naravno pokušavaju sakriti svaki detalj snimanja, no to im nekad i ne polazi za rukom, upravo zbog njene velike popularnosti. Što se tiče grada iza mene, on je glavni grad izmišljene zemlje Westeros, kraljev grudobran i u ovoj posljednjoj sezoni bit će u centru pozornosti. Svi ovi glavni likovi će se u njemu susretati. Tako da je moguće da sve glavne zvijezde, barem ove koje su preživjele brutalnu seriju, u iduća tri dana budu snimali u Dubrovniku. Kažem, snimanje počinje sutra, a mi smo danas zavirili na set. Ograde, zaštitari, šator na dubrovačkim pilama, a iza njih posljednje pripreme seta. Zima je opet došla u svoj glavni grad i zato turisti budno motre njegove ulice. Vrlo sam uzbuđen, nadam se da ću susresti likove iz serije, upoznati ovdje Jamie Lannister ili Jona Snowa. Došao sam u Dubrovnik jer je ovo kraljev grudobran. Tko je od glavnih glumaca stigao na dubrovačko snimanje, dobro je čuvana tajna. No svi putevi u posljednjoj sezoni vode u kraljev grudobran, pa bi se i Jon i Jamie i Cersei i Khaleesi i ostali u njemu mogli susresti. Snimanje će trajati tri dana, uglavnom na pilama, no neslužbeno spominje se i snimanje na Stradunu. Javni casting za statiste nije održan, već su pozvani oni koji su u seriji već statirali i za koji su šivani kostimi po mjeri. O detaljima snimanja posljednje sezone nitko ne smije pričati. Zbog mogućih pravnih posljedica, niti općenitu izjavu o snimanjima u Hrvatskoj nisu se usudili dati ni u Hrvatskom audiovizualnom centru. Oprez dobro dođe, jer se i omiljenim likovima serijala olako skidala glava. Ivan više nije pod ugovorom tajnosti. Radio je na mnogim dubrovačkim snimanjima Igre prijestolja, pa sada kao turistički vodič obilazi lokacije i turistima prepričava događaje sa seta. Radi se o ogromnom poslu u kojemu sudjeluju stotine ljudi i najveći dio toga je naravno nepoznat širim masama i tijekom tih turističkih tura, osim samog obilaska lokacija, naravno priča se i o tim, kako se kažu, behind the scenes situacijama. Državi i gradu ova najgledanija serija ikada donijela je milijune i ucrtala ih na svjetsku filmsku kartu. Jasno je da je od 2011. od kad je po prvi put Igra prijestolja, dakle, stigla u Dubrovnik, jako doprinjela popularnosti našeg grada i da su se osjetili određeni pomaci, odnosno povećanja turističkog prometa. A bit će toga još, jer iako je sezona posljednja, nije ovo vjerojatno i posljednje snimanje u Dubrovniku. Naime, tvorci serije najavili su čak pet njezinih spin-offova. Kralj Joffrey svoje vremeno, nakon što je otvorovan, tragično je preminuo u dubrovačkom parku Gradac, a kraljica Cersei osramoćena i gola šetala je Gundulićevom poljanom i jezuitima u hodu srama. E sad, vjerovatno će se neka legendarna scena snimiti ovdje u Dubrovniku i serije juha iduća tri dana, no tvorci će naravno sve to pokušati obaviti velom tajne i držati sve tako do emitiranja posljednje sezone u 2019. godini. A i ne smijemo puno otkriti, Matko, da nas ne bi tužili. Hvala ti lijepa, bio s posljednjim informacijama iz Dubrovnika, Matko Saltarić.